Sjeverni Jadran jedan je od najhladnijih zaljeva u Sredozemnom moru. Zbog toga ga neki nazivaju i Malim Atlantikom. No klimatske promjene mijenjaju naše more, i to na tri glavna načina. Razina mora se diže, a ono postaje kiselije i toplije. U zadnjih 60 godina temperatura se povisila za 1,8 stupnjeva Celzijusa, pa ni sjeverni Jadran više nije hladan kao nekoć. Ovakvi klimatski scenariji puno više pogoduju vrstama koje bitavaju u toplim morima i zbog toga su one sve češće i na području sjevernog Jadrana. Uslijed klimatskih promjena događaju se različite promjene u morskom ekosustavu, prvenstveno zbog povišenja temperature mora. Tako da smo posljednjih godina primijetili povećan ulov termofilnih vrsta riba koje se sve češće pojavljuju u ribarskim lovinama. Zbog povećane brojnosti termofilnih vrsta, Jadran i Sredozemlje nalaze se u procesu tropikalizacije. Vrste koje su bile karakteristične za toplije krajeve pomiču se i rasprostranjuju na sjeveru. Fakultet prirodnih znanosti u Puli provodi projekt suradnje znanstvenika i ribara, pa studenti često odlaze na ribarske brodice, vrše mjerenja i analiziraju prikupljene jedinke. Primijetili smo da postoje neke porodice riba koje su inače stanovnici tropskih i subtropskih mora. Tu je nadaleko poznata vrsta Pomatomus saltatrix, odnosno strijelka skakuša, odnosno strijelko. Tu nam jedna vrsta barakude, a to je svirena, još se naziva i škaram. Među novopridošlim vrstama tu su i riba gof, izrazito invazivni plavi rak, ali i jedna riba jednako zanimljivog izgleda i imena. Kokot letač, Dactylopterus volitans, koji spada u skupinu riba kokota, riba lastavica, prepoznatljivih po modifikaciji žbica prsne peraje. Ima izražene bodlje i, kažem, u zadnje vrijeme se počela sve češće pojavljivati u lovinama, što je također jedan od znakova povećanja temperature mora u sjevernom Jadranu. Inače, ova vrsta uobičajeno prisutna isključivo u srednjem i južnom Jadranu. Sve ove navedene de facto predstavljaju jedan novi ribolovni resurs, ali moguće i nova prijetnja za našoj lokalnoj ihtiofauni. Kako bi se usporilo širenje termofilnih vrsta, potiče se njihova konzumacija, a posebno zbog činjenice da obiluju nutrijentima. U sklopu projekta, osim znanstvenog istraživanja, osmišljeni su i recepti koji će popularizirati nove vrste, te tako utjecati i na podizanje njihove gospodarske vrijednosti. Po prvi put probavam invazivne vrste. Za najdražeg, ne znam, moguće škaram, terijaki. Bila sam malo skeptična kako će biti te nove vrste, ali mogu reći da su stvarno jako, jako dobri recepti i ono što sam pogledala iz knjižica koja je izražena, mislim da ću se snaći da ću moći to napraviti. Gastro event je jako bitan kako bi široj javnosti na jedan jednostavan, popularan način približili te vrste, približili ih u smislu gastro ponude i pokazali da se radi o vrstama koje su izuzetno ukusne i konzumirajući može se utjecati da se smanji njihova brojnost u prirodi, smanji štetan utjecaj, a i da od toga imaju benefit lokalni ribari. Prilagodba na nove vrste koje se tradicionalno nisu konzumirale u Istri važan je korak prema smanjivanju njihove brojnosti na sjevernom Jadranu. Na lokalnoj razini upravo ovako izgleda odgovor na posljedice klimatskih promjena.